Dragi primorci, primorke, poštovani gosti, posjetitelji, visoki uglednici političkog i kulturnog života naše županije, želim vam dobru večer i dobrodošlicu na prve susrete folklornih skupina Dubrovačko-neretvanske županije slano 2005. Poseban pozdrav upućujem vam u ime organizatora kulturne udruge Žutopas Visočani Smokovljani, te pokrovitelja manifestacije općine Dubrovačko Primorje i turističke zajednice Dubrovačko Primorje. U ime organizatora pozdravit će vas gospar Mato Kadičić. Dobro reče, dragi primorci i primorke, poštovani gosti, čast mi je pozdrav vas ispred organizacijskog odbora ovih susreta i poželjiti vam dobrodošlicu u sjedište ove male primorske općine Slano. Posebno pozdravljam sve sudionike koji su došli na prve susrete folklornih skupina naše županije u nadi da će se iduće godine naći na istom mjestu. Pozivam vas da iduće godine se dozovete u što većem broju. Dobro nam došli. Hvala lijepa gospodinu Matu Kadičiću, a sad pozivam načelnika općine Dubrovačko Primorje, gospara Nikolu Dobroslavića, da otvori prve susrete folklornih skupina Dubrovačko-neretvanske županije slano 2005. Srdačna dobrodošlica svima na ovu svečanost. Posebna zahvala našim gostima, izvođačima koji su nam došli pokazati ovu ljepotu narodnih nošnji i običaja plesova svih krajeva naše županije i naših gostiju iz Moslavine. Pozdravljam sve naše goste, sve moje sugrađane i da bismo što prije vidjeli ovu ljepotu na dijelu, proglašavam prve susrete folklornih skupina Dubrovačko-neretvanske županije otvorenim. Hvala lijepa načelniku. Dakle, prvi susreti folklornih skupina Dubrovačko-neretvanske županije slano 2005. otvoreni su. A sad pozivam 6 parova mladih iz kulturne udruge Žutopas Visočani Smokovljani da kolom linđo otvore večerašnju manifestaciju. Dear guests, visitors, dear friends, good evening and welcome to the first assembly of the folk group Slano 2005. I would like to welcome you on behalf of the Cultural Society Žutopas from Visočani Smokovljani, the organizer of tonight's program. Please welcome folk dancers from Visočani Smokovljani. Thank you.
za mlade Primorce i Primorke. Moram priznati da Primorci to odlično rade i da oni zapravo prije počnu s kolom linđo nego što progovore. Još jedno hvala mladima Kulturne udruge Žuto Pastir i Sočani Smokovljani. Poštovani posjetitelji, večeras je s nama i Viteško udruženje Kumpanija Čara, jedno od najstarijih viteških udruženja otoka Korčule, poznato po hrabroj viteškoj igri Ples od boja. Inače, Ples od boja svake se godine izvodi na Petrov dan, kada se i slavi dan udruženja. A sudjeluju i mlade djevojke koje izvode stare izvorne plesove. Pozdravimo večeras Viteško udruženje Kumpanija Čara s otoka Korčule. Ladies and gentlemen, let us put our hands together and welcome four dancers from Korčula.
Hvala lijepa Viteškom udruženju kompanija s Čari s otoka Kočule. A s nama je večeras, dragi gosti, kulturno-umjetničko društvo Ljerica iz Slavoga. Još jednom pozdravimo Viteško udruženje kompanija Čara s otoka Kočule. Dakle, s nama je večeras i kulturno-umjetničko društvo Ljerica iz Slanoga. Inače, članovi Ljerice predstavnici su Primorja na svim smotrama folklora u Hrvatskoj, a redoviti su sudionici mjesnih i županijskih manifestacija, te posebno omiljeni gostima po dubrovačkim hotelima. Večeras je s nama kulturno-umjetničko društvo Ljerica iz Slanoga. Dear guests, please welcome folk dancers from Slano. Thank you.
veliki pljesak kulturno-umjetničkom društvu Ljerica iz Slanoga. A nakon kulturno-umjetničkog društva Ljerica iz Slanoga, iz Krvavca nam dolazi kulturno-umjetničko društvo Župa Bagalovići. Evo i nekoliko riječi o društvu. Društvo je osnovano 1989. godine, okuplja oko 80 članova, a dijeli se na više sekcija. Folklorna, dramska, mandolinska, pa je to sasvim dovoljan razlog da nastupa na različitim manifestacijama širom zemlje. Pozdravite članove kulturno-umjetničkog društva Župa Bagalović Krvavac, koje večeras izvodi pjesme i plesove Doline Neretve. Voditelj je gospar Mario Mnjeć. Please welcome folk dancers from Krvavac Neretva. They will perform for you the old dances and songs from Neretva. Oh!
Iz Orebića nam večeras stiže folklorna skupina Poloneza. Osnovana je 1964. godine. Okuplja 100 članova u 3 skupine, mala, srednja i velika. Uz pjesmu Pelješkog kraja poznati su širom zemlje, a i vanka. Pozdravite Polonezu iz Orebića. Thank you.
velikim pljeskom folklornu skupinu Poloneza iz Orebića. Poštovani posjetitelji, iz Pridvorja nam dolazi kulturno-umjetničko društvo Stjepan Radić. Thank you.
Thank you.